U vikendu za nama svečano je obilježena 26. obljetnica deblokade Dubrovnika i oslobođenja rijeke Dubrovačke. Ne smemo nikad zaboraviti što se dogodilo, da nam se ne bi više nikad to dogodilo. I što sam htio reći, znači ne smijemo zaboraviti ni ljude koji su dali svoje živote da bi imali ovo što danas imamo. Eto, to je sve prije. Koji svake godine, isti dan, na istom mjestu, ovaj put obilježavamo 26. godišnicu deblokade i oslobođenja ovog područja rijeke Dubrovačke. Obišli smo ova dva spomen obilježe i odali počast braniteljima. Koliko god vrijeme prolazi, emocije su uvijek prisutne i ovo je jedna koliko god teška i lijepa tradicija, jer evo, izvoljevamo slobodu i život kakav živimo upravo zahvaljujući braniteljima. Još uvijek uzbuđen sam svaki put kad dođem ovdje. Na današnji dan sam ja ovdje sa specijalnom jedinicom postrojbe specijalne policije Rijeka i specijalne policije Dubrovnik ušao kroz, tu imamo gore tunel, krenuli smo tu izviđanje, došli smo tu, trenutno smo krenuli, došli smo do tu, do mosta gdje su nas, stalno smo izviđali, znači pripremu smo imali jedno dva sata, kad smo u jednom trenutku smo, znači, došli tu na most gdje su nas s golubova kamena počeli pucati iz svih strojnica prema nama, snajperima i tako. Jednostavno smo tu malo primirili, uspjeli smo proći, onda smo došli u naselje Mokošicu i krenuli smo dalje. Ja sam trenutno ostao u naselju Mokošica, bio sam na osiguranju nekog dijela tamo ljudstva i tako. Srećom, u tom trenutku kad smo ulazili nismo imali poginulih ni ranjenih. A što se tiče ovog spomenika, to smo dugo godina razmišljali ovdje kao udruga dragovoljaca iz Komolca. Razmišljali smo da otvorimo jedan spomenik za sve naše poginule na području rijeke Dubrovačke i uspjeli smo. Na ovom području je ukupno poginulo 32 ljudi, branitelja, a jednostavno puno ih je i ranjeno. Tako da smo imali neki pijetet jednostavno da to napravimo i da im otvorimo tu jedan spomenik, jer su se oni svi to zaslužili.